Hvala lijepo, drage članice i članovi Hrvatske demokratske zajednice, poštovani simpatizeri i prijatelji, srdačno vas pozdravljam. U ime HDZ-a Brodsko-posavske županije i moj osobno, posebno pozdravljam predsjednika naše stranke i predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića. Također mi je čast pozdraviti ministre, državne tajnike, pomoćnike, ministara Vlade Republike Hrvatske, kolegice i kolege, saborske zastupnike, kao i predstavnike regionalnih i lokalnih uprava. Poseban pozdrav večeras upućujem utemeljiteljima naše stranke, kao i svim stranačkim dužnosnicima koji su večeras ovdje s nama. Dozvolite mi da pozdravim i naše prijatelje, naše koalicijske partnere i poštovane predstavnike medija. Drage HDZ-ovke i HDZ-ovci, večeras slavimo rođendan naše stranke na ovim prostorima i zato vam od srca čestitam 29. obljetnicu osnutka naše stranke u Brodsko-posavskoj županiji. Za nas, članovi i članice HDZ-a, ovo je najsvečaniji dan u godini, dan kada sa iznimnim ponosom slavimo naše uspjehe, ističemo sve naše pobjede i obilježavamo koliko dugo godina slijedimo, zagovaramo i prenosimo ideje našeg prvog predsjednika, velikana hrvatske povijesti, tvorca hrvatske države, doktora Franje Tuđmana. 29 godina smo ponosni jer smo dio zajednice koju je on utemeljio i 29 godina smo ponosni jer smo dio jedine zajednice koja može odgovorno, kvalitetno i usmjereno ka budućnosti upravljati našom zemljom. Predsjednik zajednice utemeljitelja je rekao i u svom govoru zorno opisao te povijesne prilike, približio je duh tog vremena, ja neću ponavljati te riječi, ali iskoristit ću ovu priliku da se zahvalim svim našim utemeljiteljima što su u tim posebno opasnim vremenima imali hrabrosti i odvažnosti uključiti se u pokret koji je predvodio dr. Franjo Tuđman. I još jednom mi želim zahvaliti jer su zajedno s njim odlučili sami o sudbini naše Hrvatske, osnovali ovu obitelj, najveću i najjaču stranku u povijesti hrvatskog naroda. Također, ovo je svečani trenutak u kojem se moramo zahvaliti svim hrvatskim braniteljima, njihovim obiteljima za pobjedu u Domovinskom ratu, te njihov nemjerljiv doprinos samostalnosti, suverenosti i cjelovitosti Republike Hrvatske. Dragi prijatelji, i 29 godina od osnutka naše stranke, s pravom možemo reći da je Hrvatska demokratska zajednica svih ovih godina najveća i najjača politička organizacija kako u državi, tako i u našoj županiji. Po brojnosti članstva naša županijska organizacija je treća u Republici Hrvatskoj, odmah iza Zagreba i Splita, a evo po ostvarenim izbornim rezultatima također smo uvijek pri samome vrhu. Više je razloga zašto je to tako, odnosno zašto je upravo HDZ vodeća stranka županije. Pa prvi od razloga sigurno je činjenica da brojni naši prijatelji, poznanici i sugrađani s nama dijele demokršćanske, narodnjačke i tradicionalne hrvatske vrijednosti. Drugi je razlog povjerenje koje imaju Hrvatsku demokratsku zajednicu, povjerenje da upravo mi možemo odgovorno i kvalitetno upravljati županijom, te tako isto kvalitetno voditi i našu državu. Treći razlog ste upravo vi, članice i članovi naše stranke, veleposlanici, ideja koje dijelimo, zagovaratelji naših politika i onih zbog kojih uspijevamo uvijek biti bolji, čvršći i vjerodostojniji. Hvala vam na tom. Zgodan je trenutak zahvaliti se predsjedniku i glavnom tajniku naše stranke na pomoći pri realizaciji naših novih stranačkih prostora. Naime, za stari gradski prostor nismo dobili produženje ugovora i evo uspjeli smo taj zaista veliki izazov preokrenuti u pozitivno iskustvo i od prekjučer imamo reprezentativniju županijsku središnjicu u centru grada s pogledom na naše predivno korzo i na spomenik doktora Franje Tuđmana. Zato mi je iznimno zadovoljstvo pozvati našeg predsjednika sa stranačkim vodstvom kad malo uredimo naše prostore da dođe u našu novu županijsku središnicu na radni sastanak, kao i naravno da proslavimo novu pobjedu na europskim izborima. I bit će to prva pobjeda HDZ-a koju ćemo slaviti u novim stranačkim prostorima. E,
Zašto sam siguran u našu pobjedu na europskim izborima? Siguran sam jer ćemo imati najkvalitetniji program, najkompetentnije kandidate, jer naši sugrađani znaju da HDZ najbolje zastupa interese Hrvatske u Europskom parlamentu. Naš se program nastavlja na ono što su još naši utemeljitelji postavili i duboko ukorijenili, a to je samostalna Hrvatska u zajednici europskih naroda. Naši će europarlamentarci predstavljati malu, ali ponosnu i ravnopravnu zemlju u Europskoj uniji, brinuti se za naše interese, uzimajući obzir, naravno, suživot svih europskih građana. Na našoj obljetnici neću kritizirati druge stranke i populističke pokrete, već ću samo reći kako većina hrvatskih građana zna da Hrvatska demokratska zajednica jedino ozbiljno pristupa europskim političkim pitanjima. I naravno, pobjedu na europskim izborima ostvarit ćemo nošeni posebnim vjetrom u leđa vjerodostojne politike vlade našega premijera Plenkovića i politike vlade koja je uspjela osigurati gospodarski rast te zemlji pružiti period sigurnosti i stabilnosti. Mi Slavonci cijenimo odluku ove vlade da je Slavoniju stavila među prioritete svojih interesa i pokrenula projekt Slavonija. Taj hvalevrijedan projekt počeo je biti stvaran svima nama jer osjetimo njegove prve rezultate. Također moram pohvaliti vladu i ministricu i njene suradnike iz Ministarstva regionalnog razvoja i europskih fondova na izradi nove podjele prostornih jedinica NUC 2 razine, jer Slavonija više nije spojena sa Zagrebom i sada imamo homogeniju regiju u smislu razine razvijenosti. Evo, konačno će naši gospodarstvenici pa i svi oni koji žele investirati u ove krajeve dobiti priliku za značajne, odnosno pa i duplo veće, kako regionalne, znači europske, tako i nacionalne potpore. A kad im se pored toga nudi i dostupnije, jeftinije zemljište, dostupnija radna snaga, i siguran sam da će imati više razloga upravo ovdje investirati. Evo, zato će ova nova podjela regija izravno utjecati na jačanje realnog sektora, a posljedično od nje očekujemo veći i ubrzaniji gospodarski rast naše sredine. Dozvolite mi da istaknem kako je krajem prošle godine vlada prihvatila amandmane za sveučilište u Slavonskom Brodu i osnovnu školu Milan Amruš. Riječ je o amandmanima koje su podnijeli saborski zastupnici Hrvatske demokratske zajednice iz Brodsko-posavske županije. Oba projekta su bila na jednom svojevrsnom višegodišnjem čekanju. Zakon o sveučilištu u Slavonskom Brodu donesen je prije nešto više od 3,5 godine, a učitelji i učenici osnovne škole Milan Amruš svoj adekvatan prostor čekaju već nekoliko desetljeća. Evo, zato posebice hvala predsjedniku vlade jer je svojim autoritetom jamčio, a vjerujem da će dalje jamčiti provođenju ova oba projekta. Moram istaknuti da je sveučilište u Slavonskom Brodu iznimno značajan projekt za našu sredinu. Radit ćemo da taj projekt zaživi u potpunosti, postane uspješan, a naše sveučilište cijenjeno i ugledno. Kada govorimo o lokalnim temama, bilo bi zanimljivih tema za analizu, kao što je zagađenje zraka iz rafinerije nafte u Bosanskom Brodu, stanje u Đuri Đakoviću i drugim važnim gospodarskim subjektima, stanje u infrastrukturi, ali i specifičnih tema kao što je prošlogodišnja farsa oko navodnog zagađenja podzemlja na crpilištu Jelas, te kao i sve druge javnosti poznate teme koje su iznimno važne za život ove sredine i dalje će biti u središtu našeg političkog rada, bilo da se radi o stranačkim, vladinim ili saborskim aktivnostima. Večeras ću ipak nešto se više osvrnuti na obljetnicu i ono što nam uskoro predstoji. Slijede nam treći europski izbori u kojima sudjelujemo, a iz iskustva moram reći kako ćemo morati dodatno se potruditi i motivirati naše sugrađane da na njih iziđu. Nekima se čini kako to nisu izbori za njih toliko važni, no vjerujte mi, upravo oni određuju brojna pitanja koja su od našeg životnog interesa. Mi jesmo dio europskog kulturnog i civilizacijskog okvira i tu želimo biti, tako da je jedna od zadaća hrvatske vlade i sabora uskladiti naše zakonodavstvo sa direktivama Europske unije. Moram reći da je to transparentan i dugotrajan proces kojim se želi osigurati jedinstven zakonodavni prostor unutar Europske unije, a kojim se uređuje slobodno kretanje ljudi, roba i usluga. Od onih možda jednostavniji kao što su studentske razmjene, pa preko onih složenijih koje se tiču jedinstvenog europskog tržišta rada, pa sve do onih koji se tiču velikih investicija,
primjerice jedinstvene mreže europskih prometnih pravaca koja se također financira europskim sredstvima. A ako se nekima ipak učine dalekim pitanja koja će odrediti smjer kojim će Europa ići u narednom razdoblju, samo trebamo osvijetliti koliko i nas ovdje u Slavonskom Brodu i Brodsko-posavskoj županiji ta pitanja opterećuju. Primjerice pitanje ekologije, čistog zraka, vode, pitanje migracija, sigurnih granica, pitanje dostupnosti naših novih radnih mjesta, eurozone i Schengena, dostupnosti europskih fondova i svih onih pitanja zbog kojih su nam naredni izbori za naše živote itekako važni. Jer, dragi prijatelji, upravo ova dvorana u kojoj smo mi sada nalazi se na samoj granici Europske unije. Upravo važnosti Europe u našim životima u Europskoj uniji možemo učiti od mladih, naših novih generacija. Na nama je da njima prenesemo ideje utemeljitelja, okupimo ih u domoljublju i usmjeravamo u demokršćanstvu. A na njima je da nastave zastupati vrijednosti Hrvatske demokratske zajednice unutar ravnopravne europske obitelji. I završio bi u duhu zajedništva i povezivanja generacija, te još jednom svima vama čestitao 29. obljetnicu osnutka HDZ-a u našoj županiji. Hvala vam lijepa i živjeli.